korak kod kojeg mnogi greše pri upotrebi maski za lice. U ovom videu pokazat ću vam kako da koristite maske za lice, koje sve to vrste maske za lice postoje i kako da odaberete pravu masku za lice za vas. I ne zaboravite da ostanete do samog kraja ovog videa jer vam na samom kraju otkrivam i jedan korak kod kojeg mnogi greše kada upotrebljavaju maske za lice. Zdravo dragi moji! Moje ime je Slobodan i već preko 10 godina kao nezavisni konsultant lepote pomogao sam preko 1000 ljudi da dođu do savršene kože koju vole. Sa popularnošću Instagrama i maske za lice dobile su na popularnosti. Gotovo da nema osobe koja nije objavila selfie sa maskom za lice. Pišite mi u komentaru ispod ovog videa da li ste ikada objavili selfie sa maskom za lice na vašem Instagram profilu. Ja lično jesam i to više puta. A sada, hajde da naučimo kako da iskoristimo maksimum iz njih. Prva stvar je odabir. Postoji 3 tipa maski za lice. Peeling maske za lice, pročišćavajuće maske za lice i negujuće maske za lice. Prva grupa, peeling maske za lice, također se nazivaju i peel-off maske za lice. Njihova uloga je ista kao i uloga peelinga, a to je da uklone mrtvi sloj ćelija sa površine kože. One dolaze kao gel koji kada nanesete na kožu i kada se osuši možete skinuti tako što ćete ga oljuštiti, povući sa same kože. Ove maske obično su za sve tipove kože, što znači da ne možete pogrešiti pri odabiru iste. Druga vrsta su pročišćavajuće maske za lice i one su obično na bazi gline. Zato one imaju tu glinastu, da kažem zemljanu teksturu. Ove maske za lice imaju ulogu da pročiste pore od viška sebuma i obično su za sve tipove kože, što znači da ne možete pogrešiti ni pri njihovom izboru. Treća vrsta maski su negujuće maske. Ove maske mogu biti u formi gela, u kremastoj formi ili mogu doći kao platnene maske koje su natopljene tečnošću. Ove maske za lice imaju ulogu da koži pruže hidrataciju, da koži pruže ishranu, da obnove zaštitni hidrolipidni površinski sloj kože ili da možda probude neke procese u samoj koži. Kod odabira ovih maski trebate obratiti pažnju na potrebe vaše kože. Dakle, oslušnite vašu kožu i šta joj je potrebno u tom trenutku. Ako vaša koža deluje dehidrirano i da joj fali vlage, odaberite hidrantnu masku za lice. Ako vaša koža deluje kao da je možda suva ili da je možda oštećena ovim hladnim vremenom, odaberite hranljivu masku za lice. Ako primećujete da vaša koža izgleda kao da nema energije, da je beživotna, odaberite masku koja je antioksidantna kako biste vratili energiju vašoj koži. Poenta je, oslušnite dobro vašu kožu, šta su potrebe vaše kože i na osnovu toga odaberite masku za lice. Ako volite teme kao što su nega i lepota, ne zaboravite da pratite moj YouTube kanal. Pritisnite crveno prati koje se nalazi ispod ovog videa i obavezno pritisnite zvono kako bi vam YouTube prikazao svaki put kada objavim novi video. I naravno, ne zaboravite da ovom videu date like. Hajdemo sada da pređemo na upotrebu maski za lice. Pre same upotrebe maski, jako je bitno dobro pripremiti kožu tako što ćemo je dobro očistiti i ispilingovati. Jako je bitno da dobro očistimo kožu jer ne želimo da se naša maska za lice, koja ima ulogu da dopremi hranljive, hidrantne, negujuće sastojke u kožu, meša sa tragovima šminke i nečistoće iz spoljašnje sredine. Kako da dobro očistite kožu možete pogledati u mom drugom videu za koji ću vam link ostaviti ispod. Takođe, nakon što ste očistili kožu, treba uraditi peeling kože. Peeling je tu da ukloni mrtve ćelije sa površine kože kako bi nakon toga maska mogla nesmetano da prođe i da se dobro upije u samu kožu. Sada nanosimo maske. Ja vam savjetujem da uvek koristite dve, pročišćavajuću i negujuću masku za lice. Pročišćavajuća prva maska za lice je tu da očisti pore od viška sebuma kako bi dalje dala slobodan put za drugu, negujuću masku. Pročišćavajuću masku za lice nanesete na lice, ona je obično glenaste teksture, i ostavite da deluje 15 do 20 minuta dok se potpuno ne osuši. Nakon toga isperete je mlakom vodom. Bonus savjet. Oba koraka, peeling i pročišćavajuću masku za lice, sada možete uraditi u jednom potezu za uštedu vremena. U pitanju su nove, crne maske, odnosno maske sa crnim ugljem, kao što je ova, koje su u stvari i peeling i pročišćavajuća maska u jednom koraku. Zahvaljujući tome što imaju gelastu teksturu, koju kad se osuši povučete sa same kože, ona vrši peeling, tako da ima peeling efekat, a zahvaljujući tome što sadrži crni ugalj koji privlači nečistoće i višak sebuma iz same kože, ona ujedno vrši i pročišćavanje same kože, tako da imate i peeling i pročišćavajući efekat u jednom potezu. Nakon pročišćenja na snagu stupa druga, negujuća maska. Pročitajte šta piše na samom pakovanju i oslušnite potrebe vaše kože kada birate ovu masku. Dakle, nanesete ovu masku na lice, sačekate 15 do 20 minuta da odstoji i višak ove maske zatim isperete mlakom vodom. Postoji i vrsta ovih maski koja je platnena, dakle to je platnena maska koja je natopljena tečnošću. Nju koristite na isti način, samo je na kraju ne trebate ispirati, umjesto toga višak samo pokupite maramicom. Neka maske za lice budu vaš kućni kozmetički tretman. Opustite se, pustite omiljenu muziku, upalite omiljenu sveću i relaksirajte se u šolju čaja ili kafe. I naravno, uslikajte selfie. Ako podelite vaš selfie na društvenim mrežama, ne zaboravite da me tagujete na Instagramu i ja ću sliku rado podeliti i sa mojim pratiocima. I za sam kraj, kao što sam i obećao, korak kod kojeg mnogi greše pri upotrebi maski za lice. Ne koriste tonik. Pri svakom ispiranju vodom narušena je pH vrednost naše kože. Zato treba koristiti tonik koji će vratiti pH vrednost naše kože u normalu. Dakle, nakon čišćenja, kako smo koristili vodu, treba upotrebiti tonik. Kada koristimo peeling, peeling ispiramo mlakom vodom, dakle opet posle vode, posle peelinga, treba upotrebiti tonik. Kada ispiramo masku za lice, koristimo vodu, dakle i posle toga također treba upotrebiti tonik. Jednom kada probate upotrebu tonika, odmah ćete vidjeti i osjetiti razliku i više nećete želeti da budete bez njega. Za sam kraj, da bi vam olakšao upotrebu maski za lice, pripremio sam vam besplatan vodič koji možete preuzeti na linku ispod. Toliko od mene u ovom videu i vidimo se naredne nedelje u sljedećem. Zdravo!